Zadarskim pikadistima ostvario se dugo očekivani san. U prvoj godini organiziranog ligaškog natjecanja ugostili su najveću smotru igrača elektroničkog pikada u Hrvatskoj. Treći od 4 turnira iz Master serije održan je u dvorani Benkovačke osnovne škole u zajedničkoj organizaciji Pikado kluba Benkovac i Pikado saveza Zadarske županije. Kad smo krenuli s pikadom, puno smo lobirali na tome da baš dobijemo, pošto smo mladi u tom pikadu, htjeli smo da se s tim još jače učvrsnemo i da se dignemo. I uspjeli smo to dobiti od HPS-a i mislim jako smo zadovoljni i dobro smo to organizirali. Benkovački Pikado Happening okupio je najbolje što vrijedi u okvirima hrvatskog pikada. Na jednom mjestu svjetski i europski prvaci, hrvatski reprezentativci, ali i oni manje poznati pikadisti koji tek traže svoje mjesto. U seniorskoj kategoriji, u konkurenciji žena te u konkurenciji juniora nastupilo je 220 igrača pikada. Natjecali smo se u 501 master out, 501 single out, 501 double out za kategorije muškaraca, žena i juniora. I kriket, to je na početku za svih zajedno. Prvo ime bio je jedan od najpoznatijih pikadista u Hrvatskoj, Vladimir Lešić, koji nastupa za Split. Sa 2 zlatna odličja i 1 srebrnim, Lešić je u svojim disciplinama iza sebe ostavio i trofejnog Dum Boris Krčmara. Oni su prvi razred pikada, naši Zadrani se predstavili u 3. kategoriji koja je oborila rekord sa 83 prijavljena. Od 50 pikadista Zadarske županije, junior Josip Iveljić jedini je pogodio u brončano odličje. Kod seniora Marin Šarić, Pikado klub CD iz Zemunika, najuspješniji 5. mjesto. 7. je bio Šime Gordan Buterin sa Novog Bokanjca, dok su Hrvoje Nik Lončar iz kluba Barba Sukošan i Roko Sturnela iz ekipe Jazine 2 podijelili 9. mjesto. Za sad nije loše, možemo mi bolje, dosta imamo kvalitete, ali eto, teško je to za prvi put. Za početak i više nego dobro, ali tu ne prestaju ambicije zadarskih pikadista. Želja im je najbolje igrače pikada u Hrvatskoj dovesti u Zadar, namjeravaju se kandidirati za završni turnir iz Master serije, kao i za domaćinstvo ekipnom prvenstvu Hrvatske koje se do sada održavalo u Senju.